Mi idemo iz ekstrema u ekstrem nakon suše, obilne kiše i oluje. Hej! Munje i gromovi, poplave i požari. I dok grmi sjeva i vrijeme se mijenja, pitali smo te, u daljini vidiš munju kako udara u zemlju ili munja koju vidiš ide iz zemlje u oblak? Sa oblaka na zemlju. S oblaka u zemlji. Bilo je tu puno istih odgovora, pa da skratim, svi su uglavnom rekli s oblaka u zemlju. Udar munje je nevjerovatan šok, no hoće li te šokirati ako kažem da svaku munju koju vidiš da udara u zemlju, u stvari udara sa zemlje u oblak? Da, šok i vjeverica. Ali tako je, ako ne vjeruješ meni, vjeruješ valjda Neil deGrasse Tysonu. So those charges rise up. Right. And they come out of the ground and they create a visible arc of light that we call lightning back up to the cloud. Okay. So all lightning Comes is either from the ground. cloud to cloud or ground to cloud. Right. It's Ground not, to cloud, It's not yes. cloud to ground. All visible lightning. Da, dakle, ako usporiš snimku munje, vidjet ćeš da onaj vidljivi, jarki bljesak u stvari dolazi sa zemlje. Negativno nabijeni ioni s tla se dižu i susreću s pozitivno nabijenim ionima iz oblaka i nastaje to vidljivo svjetlo. Munja, zrak se širi, što se događa i u pištolju kad ispališ metak, i čuje se grmljavina. Dakle, sve vidljive munje idu iz oblaka u oblak ili iz zemlje u oblak. Naravno da munja ide iz oblaka u zemlju, ali taj dio nije toliko vidljiv. Vidljiva je ova povratna reakcija. I jesam te uspio šokirati. Sve što sam znao pada u vodu.